Dobrodošli natrag. Pater Anto, roka za gospodina. Tako se naime zove radijska emisija koju vodi ovaj neobični svećenik. Nakon Boga najviše voli žestoke ritmove, pa usput pjeva u white metal bendu. Kako na svećenika rokera gleda crkva, a kako vjernici, pogledajte u priči Rašljake Zemunović. Ovo je Pater Anto Bobaš, rok svećenik, čovjek koji je evanđelje navješta žestokim ritmama, ali urednik emisije na Hrvatskom katoličkom radiju, oni rokaju za gospodina. Oni rokaju za gospodina. Nek je dragi Bog na pomoći. O čemu se radi? O jednoj rokerskoj emisiji, o jednom rokerskom pogledu na svijet, jednom rokerskom načinu razmišljanja i odatle rokačina, rokanje. Ali u rokanje za gospodina. Dakle, za gospodina rokanje može biti itekako pozitivno, itekako slušljivo. Pater Anto ima vjerne slušatelje, čak i izvan granica Hrvatske, ali nisu svi odmah bili oduševljeni njegovim glazbenim izričajem, ali ni imenom emisije. Mene se ime tijekom vremena svidjelo. Pa to je nešto s čim sam ja srastao već, postalo je dio mene. I, jer kad se priča o Pateru Anto, a to je onaj što roka. Dakle, to je ostalo je već ona kao neki sinonim. Odmah nakon krunice i nakon jedne pobožne marijanske pjesme, odjednom iz radija počne prilike tako nešto u tom stilu. Pa je bilo poziva šta se to događa, da li se radio pokvarili. Ovaj roker u duši svakog ponedjeljka preko etera pokušava spasiti duše. Slušamo prvu pjesmu od rock grupe, kršćanske rock grupe Striper, Rockin' the World i Sing Along Song. Činjenica je dakle da ja kao vjernik mogu Bogu pjevati na način, na glazbeni način koji je meni blizak. I upravo tu tezu sa malo žešćim pristupom ovoga gospodinu zastupa Anto Bobaš. Emisiju je pokrenuo prije 7 godina na radiju Korčula, a sada već 3 godine praši po katoličkom radiju. Pretežno strane bendove, jer white metal, kršćanski rok u Hrvatskoj još nije zaživio toliko. Nažalost, zaživljava, dolazi na svoje, ali prvenstveno puštam američke bendove, njemačke. Iz standardnih je okvira ovaj svećenik izašao još kao dijete, kada nije znao da će na sebe jednom navući redovnički habit. Odrastao sam uz bendove kao što su Nazareth, T-Rexi, kasnije AC/DC, Rolling Stonesi, dakle Beatlesi, to su bili moji početci. A onda da kako došli su i domaći bendovi, Divlje jagode, Bijelo dugme. Ni kao svećenik se nije htio odvojiti od gitare, pa je s bratom Jadrankom osnovao rock sastav Glasnici Nade. Glazba je nešto sveto, nešto lijepo, nešto što nam je sam Bog dao. I kroz tu glazbu može se odaslati poruka vjere, isto tako se može odaslati, a nažalost neki upravo tu glazbu koriste da je zlorabe, da je zloupotrijebe, da je iskoriste u negativne svrhe. Glasnici Nade sviraju takozvani white metal, glazbeni smjer koji, kaže Pater Anto, spaja prolazni rock'n'roll i neprolazno evanđelje. A u tom white metalu onda imamo te isto podgrane, podstilove koji sviraju, jer svi ne sviraju istu vrst glazbe. Sviraju različite glazbe, tu imamo i thrasha, i speeda, i unblacka, kako oni kažu, svakakvih raznih stilova i da kako, ali uvijek obojenih porukom Isusa Krista, porukom evanđelja. Kršćanski rokeri do sada su objavili 6 albuma na kojima pobožne rime prate žestoki ritmovi. Ne zaboravi nikad na susret s njim. Nikad, ne reci nikad. U kući oca našega ima mnogo stanova, a Pater Anto Bobaš vjeruje da će u jednom od njih prašiti i Christian rock.